Prvi sokak lijevo, pa treći desno. Da, to su ponovno to mlade, da. Izgubila sam sve, što se tiče stanja sve. I kuća, i garaže, i radione, i svinjci, i sve moguće. Sve. Izgubili ste supruga? Sina prije 3 godine, muža u 9. mjesecu prošle godine, oko koga smo se svi vrtili. Sad smo nas 5 sami. Ja, Snaja, 2 cure i baka, od muža strina. Sami. Važno mi je da su moje cure dobro, a drugo ništa. I onda imate još gore pravo naselja i to. Znači sad kako, na grijalicu se grijete, jel? Ne, ima Klimu. klima i imamo grijalce jer baka je sa mnom pa nema gdje, njeno još nije. Dobila je kontejner, ali nije sređeno. Ne može, jednostavno ne može. Spojili smo struju juče, ali ne može ona, njoj je hladno i sad. Rekli statičari da možem ja sa djecom ući unutra. Ne, ne dolazi u obzir. Ja sam rekla, kad vi prenoćite sa svojom obitelji unutra, idem i ja. Mene sad sve više lovi strah. Sad vidjeli ste ovo ovdje, ali ovo slažete se da nije trajno rješenje. Ne, to je gore soba jedna i dolje ćemo spavati. Kako će on to da završi? Ne, ne znam. Ali ovo je pitanje sad, da li ovdje ovaj dio isticao je dosta? Sad u svakom slučaju najprije da će biti da se skine krov do vijenca sve i da se pojača gore sve nad njim. Sad, da li tu ima deka gore? Ili je to da ima. dugogodišnje zanemarivanje ovog područja? Znači područja Banije gdje se je država i ova i ona prije jako malo ulagala i u suštini vidite ovi objekti koji su građeni određenim standardima, oni su izdržali ove potrese. Imaju neka oštećenja, ali se nisu urušile. Dok one kuće koje su bile starije ili su nekvalitetnije građene, one su potpuno urušene i eto, imali smo situaciju da je na tom području Banije stradalo 7 ljudi, sa područjem Gline mislim da je 5. Znači masa ljudi se sad povlači, moraju ići raditi, što je jasno. I sad će biti situacija, po pitanju vremena se ovo vidite komplicira. Do sad je bilo, kažem, dobro je padala kiša. Sad, kad počne padati snijeg, ti putevi koji su bili onako loši i teško prohodni, bit će još neprohodniji. I ja se stvarno bojim kako će uopće ta komunikacija ići. Pa evo, zahvaljujući da kažem, prije svega tom nekom humanom karakteru koji da bome živi još u ljudima i naši, da kažem, sugrađani, privrednici prije svega su voljni da sa tom misijom smo i došli ovdje podrže jednu ovakvu priču i odlučili smo se evo zajedno sa ljudima odavde, za porodicu Bjelajac, da im pomognemo. Kada se stvore pravne pretpostavke za realizaciju jednog ovakvog projekta, mi ćemo se uključiti opet u koordinaciji sa pomenutim osobama, ako bude potrebe i sa stručnom radnom snagom, finansijski, znači podržat ćemo sanaciju i renoviranje porodične kuće ove porodice Bjelajac. Imat ćemo priliku da se vidimo i ponovo preko ovih ljudi, znači ići ćemo sa tim kako smo i obećali. Dobro, doviđenja. Hvala vam i sretno.